Dobar dan, poštovani gledoci. Danas nas u Bosni i Hercegovini veći dio dana očekuje mala do umjerena na oblaka. Dio prije podneva po kotlinama i uz riječne tokove će biti magle. No oblačenje sa zapada se očekuje u večernjim satima, što tokom noći na četvrtak može usloviti kratkotrajnu slabu kišu. Vjetar slab većinom južnog smjera, u sjevernim područjima vjetar istočnog i jugoistočnog smjera. Prvi dio dana u istočnoj i centralnoj Bosni hladan uz mogućnost mjestimičnog slabog mraza, te uz čestu maglu. Kako dan bude odmica, uglavnom suho i pretežno oblačno vrijeme. Živo u termometru dosegnuće do najviše 19. podioka u gotovo svim gradovima ove regije. Do subote bez padavina. Osjetno hladnije ušli smo u ovu sedmicu u Semberi i Posavini. Čak je bilo malo hladnije od prosjeka za ovo doba godine. Anticiklona se još uvijek zadržava iznad naših krajeva. Protjecat će povremeno nešto više vlažnijeg zraka, ali još uvijek bez padavina u ovoj regiji. Maksimalna dnevna vrijednost zraka iznosit će oko 17-18 stepeni. Djelimično oblačno vrijeme, kao što možemo vidjeti na karti, prognozira se na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Sunce nas ne treba zavarati, te svakako sa sobom treba ponijeti jakne. U večernjim satima ponegdje je moguća slaba kratkotrajna kiša, a u noći na četvrtak pljuskovi. Na jugu naše zemlje će biti zabilježena i današnja najviša temperatura zraka od 23 stepena standardno u Mostaru. Dan će protjecati uglavnom uz pretežno sunčano vrijeme, u poslijepodnevnim satima barem na kratko i potpuno bez oblaka. Slaba kiša u Livnu i Tomislavgradu moguće u večernjim satima. U srijedu će na Jadranu zapuhati jugo i jačati na umjereno i jako. Povremeno će donositi više oblaka te malo kiše. Predah od padavina u susjednoj Srbiji, maksimalna dnevna vrijednost zraka, prognozira se u Nišu sa 19 stepeni. Stabilna vremenska slika u gradovima iz okruženja četvrtak u Budvu i Ljubljanu donosi kišne intervale. Toliko o vremenu. Vama, dragi gledaoci, hvala na izdvojenoj pažnji i ostanite uz program OBN televizije.